Srpska pravoslavna crkva povodom Ivanjdana organizuje prigodan vjersko-kulturni program u Starom gradu Svač. Arhijerejsku liturgiju služit će mitropolit crnogorsko-primorski Amfilohije sa sveštenstvom, gdje će nakon obreda organizovati prigodno druženje za vjernike. Za sve zainteresovane, pravoslavna crkvena zajednica Ulcinja organizovala je besplatan prevoz. 8. jula, to jeste u nedjelju, blagoslovom našeg mitropolita, njegovog visokopreosveštenstva Amfilohija, obilježit će se praznik rođenja svetoga Jovana Krstitelja. To je praznik koji se tradicionalno odvaja kada, mnogi se i ne sjećaju, kažu kada je to počelo, vjerovatno odvaja kada, služi se liturgija u Starom gradu Svaču na ostacima hrama svetog Jovana Krstitelja, tako da će ove godine imat ćemo taj blagoslov i tu radost da dočekamo i ugostimo i našeg mitropolita Amfilohija koji će služiti arhijerejsku liturgiju sa mnogobrojnim sveštenstvom koji su već rekli da će doći, monaštvom i vjernim narodom. Dakle, liturgija u 9 sati, bit će organizovan prevoz ovdje od hrama Svetog Nikolaja u Meterizima, besplatan prevoz za sve one koji budu htjeli da idu u grad Svač. Nakon Svača, mitropolit Amfilohije obići će radove na Svetosavskom domu nadomak crkve Svetog Nikole u Meterizima i dati blagoslov za otvaranje nove palionice svijeća. Poslije, dakle, liturgije od 9 sati, trajaće negdje do 11 časova, poslije toga bit će svečana trpeza ljubavi koju će prirediti naše kolo sestara ovdje iz Ulcinja. Dobri ljudi, svi koji su se prijavili, koji žele da, dakle, pomognu u toj trpezi. Biće bogat kulturno-umjetnički program, djeca sa vjeronauke, biće guslar, jedan narodni guslar iz Bara, jedna etno grupa iz Bara i još vjerovatno neka iznenađenja koja ćemo vidjeti tamo. Poslije toga, poslije liturgijskog dijela u gradu Svaču, mitropolit će posjetiti ovdje saborni hram u Ulcinju, hram Svetog Nikolaja ovdje i osveštaće novo opremljenu prodavnicu crkvenu koja se sada nalazi u zvoniku i prostor za paljenje svijeća ili kako je zovemo palionicu svijeća koju smo sagradili iza hrama. Također će mitropolit obići blagosloviti radove koje smo započeli, a grube radove također uspješno završili na Svetosavskom domu i domu za parohijskom domu sa salom. Ivanjdan je hrišćanski praznik kojim se obilježava rođenje svetog Jovana Krstitelja 7. jula po Gregorijanskom, odnosno 24. juna po Julijanskom kalendaru.